Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Kao što smo to i najavili, večerašnji gost Bujice je jedan od najboljih hrvatskih odvjetnika, kolumnist portala Dnevno.hr i tjednika 7 Dnevno, gospodin Zvonimir Hodak. Gospodine Hodak, dobra vam večer. Dobar večer. Razgovarat ćemo o aktualnim političkim stvarima. Nešto kasnije biti će riječi i o ratu priopćenjima između dva brda, Pantovčaka i Banskih dvora. No međutim, ono što je u svakom slučaju tema za koju očekujete upravo od Bujice da damo zapravo istinu van, kako se ono kaže, to je ono što se događalo u subotu u Savskoj 66. U subotu je bio 125. dan prosvjeda i naravno da su se branitelji othrvali jednom pokušaju bezočnog napada i velike provokacije. Danas je znači 127. dan. Brojat ćemo zajedno sa našim braniteljima i dalje. A na početku ćemo vidjeti uvodni prilog kolegice Lorene Šafarić. Jeste vi normalni? Dignite se, borite se ako ste branitelji, borite se za dobrobit svakog čovjeka. Jebala vas krvna zrnca, gladni smo na svim jezicima. Gladni smo, nemamo kruha, nemamo lebab, nemamo lebab, nemamo lebab. Točno na 125. dan braniteljskog prosvjeda šareno društvo od 147 provokatora krenulo je prema Savskoj 66. Samo s jednim ciljem, izazvati nerede. Mirite se, tražimo, tražimo vašeg predstavnika i vašeg šefa. Mirite se, moj prosjed, nije da se smire. Jel ima neko od vaših predpostavljenih? Tobožnji povod antiprosvjedu bilo je uhićenje kontroverznog Marka Grahovca, heroja Ljevice s podebljim policijskim dosijeom, koji se je i sam ubrzo razotkrio. Dao bih život za Milanovića i Matića, izinatač u SDP. Marko Grahovac! Marko Grahovac! Marko Grahovac! Marko Grahovac! Đuri Glogoškom, jednom od vođa braniteljskog bunta, potpuno je jasno da iza subotnjeg cirkusa stoji premijer Zoran Milanović. Jasno je da je prosvjed izrežiran, to se vidi prije svega iz natpisa koji su imali. Režiser je Zoran Milanović, scenarista su Ranko Ostojić i Predrag Matić. SDP-ovom premijeru, izgubljenom u vremenu i prostoru, u potpunosti odgovara radikalizacija političke scene. Branitelji su najavili da neće reagirati prvi, to je sigurno. Bilo je za očekivati da ona skupina koja je krenula prema braniteljima da želi izazvati incidente. Ono što smo još mi primijetili, što smo dobili informacije, to je čak, nažalost, kažem da su među onima koji su sudjelovali u ovaj prosvjed protiv hrvatskih branitelja, da je bilo djelatnika Ministarstva unutarnjih poslova. I sigurnosni ekspert Željko Cvrtila primijetio je da iza subotnjeg antiprosvjeda stoje osobe kojima je jedini cilj bio izazivanje nereda. Ova skupina je očito išla sa ciljem i sa namjerom da do nekakvih nereda dođe, jer oni su mogli prosvjed do bilo gdje. Zašto? Nije zabranjeno njima prosvjedu, nije zabranjeno bilo kome reći svoj stav i svoje mišljenje, ali zašto bi to trebalo biti baš na onome mjestu gdje je već jedna skupina koja ima sasvim suprotne stavove, bi trebalo prosvjedovati. Već i sama prostačka najava na službenim stranicama pokreta Okupiraj Hrvatsku dovoljno govori sama za sebe. Poruke mržnje poslužile su za mobilizaciju 100-tinjak ekstremista, a među njima i registriranih članova SDP-a. Polit benzinom i vužgat, šatori i šatoraše skup. Bez obzira na do sada neviđene provokacije, branitelji su ostali dostojanstveni i nisu se dali isprovocirati, baš kao niti 5000 njihovih simpatizera koji su im u subotu došli dati potporu. Mira, svijesta mira i ljubavi.
mi hrvatski branitelji želimo dobro ovoj državi, želimo dobro svim građanima i Hrvaticama i Hrvatima i ne želimo da dođe do nikakvog sukoba. Evo sad sam zvao Đuru da dođe sa 100% invalidima, da oni prvi stanu ovdje na liniju, jer nama hrvatskim braniteljima koji smo tu 120 još nešto dana nije bilo nikad nereda i ne paše nam, odnosno ne odgovara nam i ne želimo da dođe do sukoba između hrvatskih građana. Čak je i policija indirektno dala do znanja da incidente ne izazivaju 100% ratni vojni invalidi, već antiprosvjednici. Oko Savske 66 bio je angažiran tek manji broj običnih policijskih službenika, dok je agresivne antiprosvjednike cijelo vrijeme pratila interventna policija. Branitelji tamo već prosvjeduju više od 3 mjeseca, jel? I zapravo nikakvog ozbiljnog tamo incidenta nije bilo sa niti jedne strane. Znači nije bilo zaočekivati da će oni bilo kakav incident pokretati. Josip Klem i Đuro Glogoški cijelo su vrijeme smirivali podupiratelje prosvjeda u Savskoj, među kojima je bilo i više stotina pripadnika Bad Blue Boysa i Torcide, shvaćajući da vlast želi sukob. Žalosno je da nas opet vređaju. Žalosno je što je, nažalost, vlast koja je trenutno na vlasti i gospodin Milanović su dopustili ovo. Čak dapače, oni su ovo organizirali. Sram ih može biti. Nisu se organizirali da idu u Domovinski rat, organizirali su mlade ljude da idu protiv hrvatskih branitelja. Sram ih može biti. Nakon gotovo dvosatne napetosti u Savskoj, incidenti u režiji antiprosvjednika nisu prestali. U tramvaju su napali teško bolesnu hrvatsku braniteljicu Boju Kaurin. 45-godišnja gospođa Kaurin boluje od raka koji je dobila kao posljedicu rata. Odlazila je iz Savske na kemoterapiju kada ju je uz povike "kurvo braniteljska" napao lijevi ekstremist. Jadno i žalosno da mi nitko toliko ljudi u tramvaju nije pritekao u pomoć kad me jedan kreten udario šakom u glavu. Povukao me za lijevu ruku da me digne sa stolice, a imao je mjesto slobodno iza mene. Nisam mu se htjela dići da bi počeo vikati na mene da sam šatorđija, kurva i sileđija. Sjeo mi je iza leđa da bi me nakon par minuta udario šakom u glavu. Zamolila sam vozača da zaustavi tramvaj i pozove policiju, ali vozač se oglušio na to. Eto, toliko o pomoći ljudi. Ono što je najžalostnije svemu tome, a to je da nitko od nazočnih u tramvaju nije reagirao s obzirom da se radi o osobi s invaliditetom. Policija ovaj incident pokušava zataškati, ali zato unutarnja kontrola po nalogu Ostoje Rankovića već 2 dana maltretira interventne policajce koji su postupali protiv nekoliko najagresivnijih antiprosvjednika. Gospodine Hodak, možete li zapravo na početku komentirati ovaj slučaj gospođe Boje Kaurin, koja je, evo, mi smo objavili u prilogu, imam i ovdje, znači, liječničku dokumentaciju. Žena je išla na kemoterapiju, unutra je došao jedan nasilnik koji je bio jedan od 147 ovih što su bili takozvani antiprosvjednici. Bilo je puno slobodnog mjesta u tramvaju, on je htio baš, dakle, na njezino mjesto, provocirao je ženu i udario je šakom u glavu. Sjetimo se onog incidenta sa doktoricom Ružicom Čavar koja je dobila šakom u glavu. Sjetimo se napada na gospođu Maje Runje koju su maskirani napadači napali u vlastitom domu u Jurjevskoj u Zagrebu. Ja sad stvarno više ne znam. Oni tuku žene po Zagrebu, veliki su, ovako, hrabri su. To je jako hrabro tuči žene. Gledajte, njihovo ponašanje je u stvari paradigma ovoga što se desilo u subotu u Savskoj. Individualno, naravno. Ono što se trebalo i htjelo napraviti u Savskoj, da dođe do jednog kaosa, da dođe do ozbiljnih nereda. Nakon što to nije uspjelo, taj klipan je u tramvaju napao ženu. Bila ona bolesna, zdrava, to je potpuno relevantno. Bitno je da je muškarac napao ženu i tražio da se ona digne da bi on sjeo. To govori o njima. Naime, gledajte, Churchill je davno rekao jednu pametnu stvar. Dok laž prođe pola svijeta, istina tek diže hlače. Ovdje je unaprijed rečeno da će doći do ovog događaja, da se sprema antiprosvjed. Dobili su medijski prostor kao da se dijeli Oscar u Zagrebu, a ne u Hollywoodu. Nema ni jedne pravno uređene zemlje na svijetu gdje prosvjedi imaju isti karakter. Prosvjedi su uvijek protiv vlasti. Uvijek se prosvjeduje protiv vlasti. Zašto? Jer je vlast nekad nije kriva, nekad je kriva. Uglavnom, vlast je target, odnosno cilj svih prosvjednika.
u korist vlasti se prosvjeduje u Sjevernoj Koreji, u Boliviji, u Venecueli, nekada u Rumunjskoj za bračni par Čaušesku, pa 1968. i u Beogradu napredni progresivni studenti su protestirali u korist maršala Tita i ondašnje komunističke vrhuške. Danas od svih tranzicijskih zemalja jedino u Hrvatskoj se dešava da se skupi niti 200 prosvjednika koji dobiju enormni medijski tretman i da prosvjeduju protiv prosvjednika. Oni ih nazivaju pogrdno šatoraši, jer ovi prosvjeduju u šatorima. Oni prosvjeduju na ulici. Kako ćemo ih nazvati nego uličari? Politički uličari. Danas je u jutarnjem Jelena Lovrić napisala jedan vrlo mudar članak, mudar pod navodnicima. Rekla da je Hrvatska podijelila na dva dijela. Koja dva dijela? 5000 ovdje i 147 ovdje. I da je isti omjer. To su isti oni koji su 1991. godine svojim štakorskim rupama čekali da se Veselin Šljivančanin pojavi na trgu ondašnjeg Trgu Republike. I oni su i danas krenuli na ovaj prosvjed ne sa Trga bana Jelačića, nego sa Trga Republike. To je njihov mentalni kod. Oni su čekali da se Šljivančanin pojavi u Zagrebu, da izađu iz svojih rupa. Nisu to dočekali. Dočekali su na njihovu žalost 5. kolovoz 95. godine. Dočekali su genocid njihovih traktora i do danas to nisu zaboravili. To je ona jedna trećina, odnosno 20%, što je rekao pokojni predsjednik Tuđman, ljudi u Hrvatskoj koji nikada neće prihvatiti ovu državu kao svoju. Nikada. Ova ženska koju smo malo prije gledali, koja govori da je hladna, gladna leba. Ona je nosila natpis na ćirilici Dosta je neustaštva. To su ti isti, to je ta ekipa koja samo vidi ustaške zmije oko sebe. Na tome nije se Hrvatska podijelila. Hrvatska je jasno i konkludentno i jasno i glasno 95. godine rekla na kojoj je strani. To je pobjednička Hrvatska strana koja je dobila domovinski rat nakon 4 godine. I taj rat je sankcioniran u formalno-pravnom smislu pravomoćnom haškom presudom generalima Gotovini i Markaču. To što oni ne priznaju tu presudu, što oni još uvijek vjeruju na čelu sa Zoranom Pusićem i Savom Štrbcem, da je to jedna nepravedna presuda, oni kažu 3-2. A kad je bilo 3-2 u prvostupanjskoj presudi za osuđujuću, onda im je to odgovaralo. Onda su likovali. Da. Tako da vi danas imate kolumnistu Jutarnjeg lista, ja bih rekao notornog Antu Tomića, koji u jednoj svojoj kolumni otvoreno jasno piše da je Hrvatska napravila etničko čišćenje nakon 5. kolovoza i da je istjerala Srbe iz Hrvatske. Haška presuda govori nešto sasvim suprotno. Umjesto 2000 mrtvih koji su izmislili Savo Štrbac i njegova ekipa po sistemu Jasenovca 700.000 i tako dalje, drugostupanjska haška presuda kaže da je utvrđeno da je poginulo 44 Srbina. Pazite, to je bila bitka, prava bitka i u pravoj bitci pogine, odnosno izgubi život 44 osobe, što danas u Beirutu je bilo gdje prava sitnica, po 90, po 100 ljudi izgubi jednog dana. Međutim, on to ne priznaje hašku presudu. Oliver Frljić, koji je intendant jednog hrvatskog kazališta, u jednoj svojoj kolumni, ja sam o tome i pisao, kaže ne priznaje presudu, oslobađajuću presudu Gotovini i Markaču. On to ne priznaje. On tvrdi da su oni zločinci. I takva jedna osoba u Hrvatskoj dobije takav kulturno-pravni legitimitet da dobije hrvatsko kazalište Ivan Plemeniti Zajec u Rijeci da bude njegov intendant. I da to kazalište iskorištava na način da izaziva u stvari jednu određenu, ja bih rekao, nacionalnu netrpeljivost između hrvatskih Srba koji su Srbi, ali su politički Hrvati i većinskog hrvatskog
hrvatske populacije. I to sve skupa kad zbrojite, napravite jedan zajednički nazivnik, ispada ovo što se sad desilo. Ne želim davati preveliku važnost tim prosvjednicima, odnosno antiprosvjednicima. Međutim, evo, zanimljiv je taj njihov naziv. U prevodu on znači okupiraj Hrvatsku. Oni su to posudili od onog američkog okupirajmo Wall Street. Međutim, u Americi nitko ne kaže okupiraj Ameriku, jer se to tamo baš i ne može samo tako reći. Ali u Hrvatskoj se može reći okupiraj Hrvatsku i u Hrvatskoj se može prosvjedovati protiv ratnih veterana. Valjda smo jedna zemlja na cijelome svijetu gdje se prosvjeduje protiv veterana. Jasno, gledajte, oni su uzeli jednu, oni misle pametnu lukavu taktiku, međutim, taktika je vrlo prozirna i plitka u stvari. Oni se kao na neki način su se osjetili pogođeni da netko protestira protiv hrvatske vlade. Gledajte, branitelji protestiraju protiv vlade, ja mislim da nemaju baš uvijek pravo. Ja tvrdim da je hrvatska vlada napravila puno jako dobrih poteza, samo se ja ne mogu sjetiti ni jednoga. Oni staju na stranu hrvatske vlade. Da li je hrvatska vlada u nekakvoj uzročnoj vezi s njima, to ja ne znam. Kaže Glogoški, oprostite gospodine Hodak, da je režiser svega ovoga Zoran Milanović, a da su scenaristi Peđa Matić i Ostoja Ranković. Ja bi se samo djelomično složio s gospodinom Glogoškim. Ja osobno mislim, što god vi misli o Zoranu Milanoviću, da je on preinteligentan čovjek, da bi se služio ovako jeftinom scenografijom. To je ispod bilo kojeg nivoa. Idemo tjedan dana, skupljamo ljude, onda skupimo nekakvi 150, 160 ljudi, galamđija, onda među njima vidite jedno krezu bobiće koje se neprekidno dere. Hoćemo znati otkud njima novci, ko to plaća, ko to plaća. Pa što se ne pita ko plaća Vesnu Teršelić, mlade i stare antifašiste, građanske akcije i sve to skupa. Na kraju, striktno je i matematički utvrđeno da takozvane nevladine organizacije u Hrvatskoj Hrvatsku koštaju toliko da im se uskrati taj novac da bi godišnje mogli sagraditi dva Pelješka mosta. Ko to plaća? Ove ljude koji su u Savskoj, dragovoljce Domovinskog rata, 100% invalide, plaćamo mi. I oni su zaslužili da ih plaćamo. Oni su stvorili ovu državu. Dok se ovi štakori sakrivali u svojim rupama i čekali da se pojave ili Veselin Šljivančanin, ili Kadijević, ili Mladić. Ili Rašeta. Ili Rašeta. I nisu... Do duše pojavljuje se jedan Rašeta, ali... Da, jedan drugi. Ali nisu to dočekali. Međutim, od 2000 godine, karskarski rečeno, oni su došli na štih. 2000 godina, nema više predsjednika Tuđmana, nema čvrste osovine koja je stvorila ovu državu. Dolazi Stipe Mesić, jedno čudo od predsjednika, mislim da više nikada takvog briljantnog predsjednika nećemo imati. Prva stvar, on hrvatske generale lišava činova, umirovi ih, jer postala je opasnost i on je negdje naslutio da bi oni mogli izvršiti puč. Pazite, hrvatski generali i puč. Povijest ne pozna takav slučaj. Hrvatski generali, nema puča kod hrvatskih generala. Mislim, jedino što su rekli, što je najnormalnija stvar na svijetu, da bi se moralo malo više voditi računa o dignitetu Domovinskog rata i oni koji su taj rat dobili. I isti čas je smijenio. I nakon toga je upalilo se zeleno svjetlo i počeli su progoni, čistke, ko 72. godine, 71. i 72. godine. Dvije zadnje godine, to su takozvane, neakademske rečeno, pushing godine. Oni puše. Zna se što znači u slengu pušenje. Sve izbore koje smo u to vrijeme imali, oni su popušili i na kraju su izgubili predsjedničke izbore. I sad je nastala jedna, ja bih rekao, panika, konsternacija, što sad? Po nekakvoj simetriji morali bi izgubiti parlamentarne izbore. E sad dolaze ovakve kombinacije o kojoj vi govorite, koje ja osobno zbilja ne vjerujem da Milanović u tome sudjeluje. A dajte mi to, ja sam vas htio pitati, jel imamo neke podatke? Čuli smo Glogoškog koji je u prilogu vrlo jasno rekao da oni imaju informacije da su među tim provokatorima bili ubačeni neki čak djelatnici službi s jedne strane, ali ne moramo govoriti o teoriji zavjere, nego je dovoljno reći da kada je pred šator došao provocirati kontroverzni Marko Grahovac,
da je Ranko Ostojić, a neki ga zovu i Ostoje Ranković, naredio internu istragu u MUP-u zašto je uopće uhapšen Marko Grahovac. Onda tu možemo povući paralelu između Grahovca i Zauhe. I jedan i drugi su pijani vrijeđali hrvatske policajce. I onda imamo ministra koji odjedanput staje u zaštitu takvog Grahovca. Gledajte, Marko Grahovac, on je čista priča i ja mislim da on tu više nema nikakve misterije, nema potrebe za bilo čim. Netko ko dolazi pred čator protestirati zato što je nezaposlen. Pa elementarna logika, osnovna, bazična logika govori da bi taj čovjek trebao ići na Markov trg. Marko Grahovac na Markov trg, pred vladu protestirati, stajati sa plakatom i reći zašto sam ja tako dugo nezaposlen. Ili pred ministarstvom Milanke Opačić. Dobro, ali on protestira pred čatorom. Prema tome on provocira, on ne protestira. Naravno, policajci su ga maknuli i to je senzibilne SDP-ovce i njihovo ego pogodilo. Ja sam jednom napisao da kako SDP-ovci u stvari rade samoubojstvo. Oni se bace sa svog ega. Njihov ego je ogroman. Prema tome, njihov ego je bio pogođen i naravno odmah je počela interna istraga. Pred mjesec dana i više nešto, u Splitu su mladi Splićani parolama i gestama i riječima protestirali protiv čovjeka koji je rekao da je prelijepa partizanska kapa sa zvijezdom. Svi su bili lišeni slobode, svi su bili po 10 i više sati u policiji ispitivani ko je organizirao, ko je bio organizator, čista teorija zavjere, ko vuče konce, da li je to iz Madrida, iz Pavlićevog groba i tako dalje. Međutim, nakon 10 sati su pušteni, kažnjeni su oko sudaca za prekršaj, ovdje zbog Marka Grahovca koji je provocirao, koji je došao tamo, počeo se derat i vrijeđat branitelje. Policija je postupila onako kako svaka policija na svijetu postupa. Odveli su ga odavde i već je nastala interna istraga. Da li je takva istraga nastala u Splitu? Kaže Grahovac, vidjeli smo i u prilogu, da podržava Milanovića. Da bi dao život pa dobro, u redu, neka da život. Ako želi dati život za SDP, to je lijepo od njega. Da. Mislim, ali kakve to veze ima da je takav tip došao tamo? Koja je to pažnja medija koji odmah Marko Grahovac je danas sad, jedan od najpoznatijih ljudi u Hrvatskoj? Vidjeli smo ono isto u prilogu, čini mi se, jednu gospođu koja je dužnosnica SDP-a na sjeveru Hrvatske. Ona kaže da treba zapaliti benzinom i vužgat, znači spaliti i šator i šatoraše, kako ona kaže. Da ja na mom Facebooku napišem, a ne pada mi na pamet, da treba polit benzinom i zapaliti, ne znam, lupam sad bez veze, neću ni reći koga, ne znam, neki portal, nekog vlasnika portala, ja bi bio sigurno priveden zbog govora mržnje. Oni su mirni, pastoralni i miroljubivi. Sjetite se 5. kolovoza prošle godine, kad je jedan mladi SDP-ovac iz Dubrovnika izjavio da mu je žao što MiG-21 nije pao na Čavoglave. Ova kaže da sve treba zapaliti i vužgat. A kite se i lentama. Pogledajmo sad ovo. Sad ćemo vidjeti jednu mladu SDP-ovku, zapravo ne bilo kakvu, nego predsjednicu Foruma mladih SDP-a Splitsko-dalmatinske županije. Sad će nam režija pustiti jedan telop. Dame i gospodo, ovo je Franka Oreb za poklon od svojih drugarica i ne znam, ovo je drug ili drugarica, ovo s kratkom kosom kraj njega, je dobila lentu sa crvenom zvijezdom petokrakom. Evo, oni se ovako rugaju i hrvatskoj predsjednici, kite se tim lentama, petokrakama. Nemam ja ništa protiv toga, meni je to čak pomalo i duhovito. To je jedna vrsta demokracije, kako god hoćete. Međutim, to je na nekakvom nivou, ako baš hoćete, vizuelnom, ali onaj koji kaže da treba sve zapaliti ili onaj koji žali duboko što nije MiG-21 pao na Čavoglave gdje je bilo otprilike 150.000 ljudi, to su stvari koje ne bi smjele proći ni kod jedne policije na svijetu. Interesantno je da čak i lijevi komentatori koji dođu u Bujicu, evo ja ću citirati dvojicu, to su Gordan Malić i Denis Kuljiš, oni su se, osvrćući se na prosvjede u Savskoj, prema kojima imaju neke rezerve, ipak rekli da su to zapravo najdemokratskiji prosvjedi u demokratskoj Hrvatskoj. Da tamo nema nikakvih incidenata, da je broj policajaca koji je angažiran oko Savske
zapravo zanemariv, to se moglo vidjeti i u subotu. Znači, čak i lijevi komentatori koji su trude se biti realni, dakle, kažu da tu nema nikakvih problema. Ali bez obzira na to, čuli smo u vijestima neki dan, mislim jučer, na Hrvatskom radiju, da se pripremaju optužni prijedlozi protiv organizatora prosvjeda u Savskoj. Doduše, oni ne mogu nikako utvrditi tko su organizatori, ali evo, kao odvjetnik, ima li za to utemeljenja? Ima utemeljenja po onoj narodnoj, što se babi htilo, to se babi snilo. Koja znamo, ovi protesti u Savskoj traju već otprilike 4 mjeseca. Da su oni protuzakoniti, da su oni utuživi, kažnjivi, ova vlast bi to već davno učinila. Međutim, 4 mjeseca oni na miru protestiraju i 4 mjeseca nitko nije njima niti dokazao, niti poveo bilo kakav postupak, niti upravno-pravni, niti prekršajni postupak zbog toga što su oni tamo digli šator. Drugim riječima, dok god ne postoji nekakav formalno-pravni dokument iz koje se vidi da je se krenulo u nekakav postupak protiv njih, ovo sve su puste želje. To su želje novinara Hrvatskog radija, novinara Hrvatske televizije. Znamo kakvi su sastavi, ko su tamo urednici i tako dalje. To je stvar, ja bih im rekao, otprilike, možda to nije za ovu emisiju, ali uzalud vam trud svirači. Za jedno 10-11 mjeseci doći parlamentarni izbori. Na parlamentarnim izborima, bez obzira na ove smiješne pokušaje kao oprostit ćemo dugove, 90% ljudi koji su tražili oprost dugova su odbijeni, 10% oprostit ćete dugove, pa je to čitav svijet zadivljen sa tom jednom genijalnom idejom. Svi sad nazivaju Hrvatsku i kažu kako ste vi oprostili svoje dugove, dajte da mi oprostimo svoje dugove. To je tak jedna humoristička emisija. I sad je već počelo, ozbiljno živnuli su, drugovi su živnuli i kaže, sad je već Milanović, sad bi SDP mogao zadržati vlast. Ništa od toga neće biti. Oni su u silaznoj putanji. Sve objektivne ankete, a u Hrvatskoj ih ima jako malo, bez obzira i ove koje su do sad navlačile, ne mogu više navući to da sljedeće izbore ova vlast gubi. Gubi je prvenstveno zbog svoje nesposobnosti. Ja nemam ništa protiv njih, evo, čak branim premijera Milanovića i smatram da u ovoj transakciji o kojoj mi govorimo, da je to pre nisko, pre priglupo, u stvari da bi čovjek njegovi intelektualne sposobnosti u tome sudjelovao. Ja bio je tamo jedan vrhunski intelektualac, mislim da se zove Branko Vukšić. On je bio s njima. Upravo tako, ali on je nezavisni saborski zastupnik. Međutim, ne isključujem da je na nižim nivoima u SDP-u organizacija svega toga. I da je podrška, ali da Zoran Milanović osobno, ja mislim da bi on izmislio ipak nešto, nešto suvislije i nešto normalnije, nešto logičnije od ovoga. Recimo da se uhapsi nekog, da. Da se uhapse recimo u šatoru. Da. Svi. Da, to bi već mogo. Ja sam i napisao da su to vrlo opasne osobe, da oni imaju borna kolica, imaju štake i da im je na kraju poručeno dosta je. Vidite da se narod dignuo na noge. A vi se možete dignuti eventualno samo na jednu nogu. Ali ko vam je kriv? Sami ste krivi. Da. Na telefonskoj liniji u Zagrebu imamo glavnog urednika Glasa Koncila, monsignora Ivana Miklenića. Gospodine Mikleniću, dobra večer. Hvaljen Isus i Marija. Dobro večer. Evo, ja sam zapravo odlučio pozvati u emisiju da se javite telefonom. Iz jednostavnog razloga, jer osim što se napadaju branitelji u Savskoj, u toj koloniji od tih 147 takozvanih antiprosvjednika, bilo je vidljivo da bile su vidljive i žestoke poruke protiv crkve i to nije prvi puta. Kako komentirati te poruke mržnje koje, evo, ja zapravo ne mogu ni izgovoriti pred vama, vi ste ipak svećenik pa mi je malo neugodno, ali ne znam da ste vidjeli uvodni prilog, mi ćemo taj telop ponoviti. Možete komentirati taj poziv gdje se psuje Boga, gdje se zapravo na jedan besprizoran način govori o crkvi, a mainstream mediji, nacionalna televizija i drugi na to uopće nisu reagirali? Smatram da ne bi trebalo tome pridavati preveliku pozornost.
Naime, ti ljudi su se pokazali kao ljudi koji ne žele dobro, nego su pristrani, odnosno na jednom ekstremu. Evo, pamtim jednu veliku riječ pokojnog zagrebačkog pomoćnog biskupa Đure Kokše, kako na polovima nema života. A evo, procjenjujem da je upravo tako jedno isključivost koja je pokazana u tom stavu prema crkvi, pokazuje da ti ljudi zapravo žive na jednom polu i da su to zapravo ljudi koji nikada neće bitno značiti puno. Ja kao svećenik naravno da sam pogođen, pogotovo kad se Boga psuje i još da se u takav kontekst stavlja čitavu crkvu koja je kroz svoju povijest neizmjerno mnogo dobro učinila za hrvatski narod i za sve ljude, pripadnike drugih naroda i Srbe koji su živjeli u Hrvatskoj, tako da je apsolutno apsurdno da se u ovom kontekstu i u ovom prosvjedu uopće ispominje crkva. Organizatorica prosvjeda, ta kontroverzna gospođa Mirt, je i ispred katedrale vrijeđala katolike, vrijeđala vjernike. Interesantno je da dužnosnici SDP-a, kao što smo to danas i objavili, pozivaju na paljenje šatora i ljudi koji su u šatoru, a s druge pak strane ona je svojedobno pozivala na paljenje crkve. Vidjet ćemo sad i taj telop. I ona tvrdi, evo režija će i to pustiti, da je jedina crkva ona koja je osvjetljena, zapravo jedna osvjetljena crkva je ona koja gori. Evo, mislim, to je stvarno da čovjek ne povjeruje i da onda netko ko promiče ovakva stajališta dobije takav medijski prostor. Naravno da je moguće da netko i pojedinac ima takvo mišljenje. Međutim, ovo što ste zadnje rekli, da se tome daje prostor, da se tome daje važnost, i to je tjeskobno. Jer da je ekstremista je uvijek bilo i bit će ih. I dok ostaju na verbalnom izražavanju nije problem. Međutim, evo, ova je ovoga gospođa čak imala na tom napisu, kako sam sada vidio, poziv pridonesi, dakle uključite se tom spaljivanju crkve. Tako da je doista to tjeskobno, ali opet u jednom demokratskom pluralnom društvu moramo biti realni i računati s tim da postoje i takvi ljudi. Zaista ne treba tome dati veliku važnost i ne treba im davati medijski prostor. E sad, ovo štine se da se daje medijski prostor, da se uopće cijelom toj antiprotestu dala tolika medijska pozornost, govori o ozračju u Hrvatskoj, govori o hrvatskim medijima, odnosno medijima u Hrvatskoj, zapravo da su hrvatski mediji ne bi tako se podnosili i prema tom pitanju, a isto tako ne bi se pridavala, uopće uključivala u ovom slučaju crkva u cijelu tu priču. Naime, slutim da je možda iza celoga toga prozivanja crkve u ovom slučaju, u ovom kontekstu, činjenica da je crkva od hrvatske branitelje. A to je logično, jer crkva cijeni žrtvu. Crkva je svjesna da Hrvatske ne bi bilo, da nije bilo hrvatskih branitelja koji bi je obranili. Crkva je svjesna da su branitelji goloruki s krunicom oko vrata išli iz ljubavi prema svoje domovine, prema ljudima u Hrvatskoj koji žive, da to zaštite, da ono imovinu koju imamo da je zaštite. Naravno da crkva će uvijek biti uz branitelje. Gospodine Mikulić, evo, rekli smo da to ne treba davati pažnju, ali ovakve poruke, kada ovakve poruke dovedu do toga da onda gospođa Kaurin dobije šakom u glavu u tramvaju nakon prosvjeda, da od Josipovićevog simpatizera doktorica Ružica Čavar, predsjednica Hrvatskog pokreta za obitelj, dobije isto šakom u glavu, da gospođa Maja Runje bude napadnuta, onda već vidimo da ovo i nije bezazleno. Znači, to je jedna lančana reakcija. Svakako, ovo kad se prijeđe u fizičko nasilje, to je opasno. To zaista treba osuditi
i to zaista bi trebala policija odraditi svoj posao i drugi organi, jer ako se to tolerira, onda doista prijeti kaos. I to mislim da bi itekako trebali političari se oglasiti i osuditi kad god je riječ o bilo kojem nasilju, sa bilo koje strane, jer u to što različito mislimo kao pojedinci i različito se i politički, ideološki i svjetonazorski sastavamo, to je normalno. Ali zato ne smijemo tući, zato ne smijemo nasilje primjenjivati. A kad se to dogodi, onda je zaista svi koji su odgovorni u društvu trebali bi na to reagirati. I očekivao bih recimo čak i na takve parole da se i medijski djelatnici oglase. Evo, osim vas, bojim se da neće nitko u Hrvatskoj od novinara problematizirati tu temu. A isto tako, to je tema koja bi slobodno i koje političke stranke se oglasile, jer crkva, ponavljam, svojim zaslugama u prošlosti, a tvrdim i u sadašnjosti hrvatskom narodu, nije zaslužila da joj se tako tretira. Gospodine Miklenić, hvala vam lijepa na javljanju Bujicu. Hvala i vama. Gospodine Hodak, evo još prije reklama, pozivaju na spaljivanje crkve, ali 45. su ispaljivali crkve, ubijali fratre. 70. obljetnica je ubojstva zapadnohercegovačkih franjevaca. Ovo je godina redovništva. Onaj koji poziva da se crkva spali, sutra bez problema može pucat u potiljak nekom fratru. To su i radili njihovi? To su i radili. To je daleka prošlost i povijest. Oni se boje nečeg drugoga, oni se panično boje da ćemo se vratiti u 90. 90. su kao bile mračne godine, diktature, Tuđmana i tako dalje. 90. se lišavalo slobode napredne omladince, recimo napredne omladince iz grupe Labrador su hapsili i zatvarali. Zatvarali su čak i snajperiste u Karlovcu i Sisku koji su malo popeli na krov pa su malo vežbali i tako dalje. Znači, to ste... I u Osijeku. I u Osijeku. Tako da su ti, te 90. su sad, to je jedna manija koja se javlja, nećemo u 90. neće nas vratiti u 90. 90. godine su najslavnije godine u hrvatskoj povijesti. 90. godine su Hrvati napokon shvatili što je, došla je 90. i kao onoj školjenoj pjesmi rečeno sad ili nikada. I završili smo 95. tu priču. Za njih je to mrak. Užasan mrak. Oni su 25. lipnja 91. godine izašli iz sabora kad se glasovalo o tome da će se Hrvatska odcijepiti, da se više neće udruživati sa drugim republikama bivše Jugoslavije. Oni su napustili glasovanje i tako dalje. Sve to ta ista ekipa koja, ja mislim da je to nekako po mom mišljenju, kad to sve čitam ovih dana i gledam, to meni skoro da nije politički problem. Ja bih rekao da je to zdravstveni problem. To je problem koji će... Medicina. Medicinski problem koji će gerijatrija, jednog dana će ih odnijeti vrag, mislim da i nakon toga će Hrvatskoj početi dolaziti na površinu novi mladi ljudi, neopterećeni njima i tim kriptokomunizmom i Titom i tim ovim neprijateljskim ofanzivama i tako dalje. Sad imamo, nakon svih ovih bližavanja što je i Vučić došao u Zagreb, gledam, čitam novine, to je kao da je priprema za prvu prijateljsku ofanzivu. Toliko smo dobri postali. Mjesto da svako živimo svoj život, imamo svoju državu, mi smo daleko ispred svih njih. Mjesto da uživamo u tome, mi moramo slušati ovakve tipove koji se deru po ulicama, ko to plaća, ko to... Pazite, oni demonstriraju za hrvatsku vladu. Protiv demonstranata koji su protiv hrvatske vlade. A da je ova hrvatska vlada nesposobna, to je, mislim, jasno čak i zadnjoj osobi koja je potpuno politična, koja se politikom ne bavi, ali je jasno da je nesposobna. Prema tome, kao i svaka nesposobna vlada, nju će prvi val, izborni val koji dolazi odnijet, doće nova vlada, jedna od najgorih vlada koja je uopće bila u Hrvatskoj, da je bila HDZ-ova vlada zadnja. To uopće nema nikakve diskusije sa Sanaderom i Jadrankom Kosor. Ja sam o tome masu puta pisao i zamjerio sam se mnogim. Mnogi su mi jako zamjerili da kako... Mislim, to je činjenica.
To je vlada koja je pokrala Hrvatsku, koja je osramotila HDZ, koja sa Tuđmanovim HDZ-om nije imala ništa. To je bila naljetnica onog Tuđmanovog HDZ-a. To je bila Pupovčeva HDZ-ovska vlada. Upravo tako. I ta vlada je otišla. I svi su bili sretni i zadovoljni. Međutim, i ova vlada mora otići. Kad se podvuče zajednički nazivnik, dole je samo minus i ništa drugo. Tome, neka čekaju 4 godine, ako HDZ-ova vlada, koja će po meni, po mojim procjenama, doći, ne napravi ništa, pa promijenit će se vlast. I to je demokracija. Ali da njih hvata panika, da se oni boje da će se vratiti u 90. da je ovaj HDZ zločinačka organizacija. Pa kako su oni, ako je ovaj HDZ zločinačka organizacija, sadašnji, koji nema veze sa Kosoricom i sa Sanaderom, pa kako su tek oni zločinačka organizacija? Pa njima se sudi čega danas su oni to u Minhenu. Boje, oni se, njima Aha. se sudi danas u Minhenu. Njihovim članovi se sudi zbog mafijaških obračuna sa Hrvatima u inozemstvu. Oni su ubijali svoje vlastite ljude. I sad se neprekidno čude, naime je ta presuda u kojoj je HDZ proglašen krivim, po meni ne bi smjela proći. To je jedinstven slučaj u povijesti politike da je jedna politička stranka osuđena. Svaka politička stranka ima predsjednika, predsjedništvo, uže rukovodstvo i to je krivo. I te ljude treba optužiti, i te ljude treba osuditi. Možda su trebali još, ne znam, Jadranku Kosor, dobro, recimo, da. Ma još 10. Da, još 10. Šukera, recimo, da. Dobro, Šukera poznam, pa njega ne, recimo. Ajde. Njega ne, dobro, njega onda ne. Ali uglavnom, postoji predsjednik, predsjedništvo, nekakav nadzorni odbor, lijevo, desno, pa oni su odgovorni. Ovi što su potpisivali, a nisu znali šta potpisuju. 200.000 članova HDZ-a, 220.000 u cijeloj Hrvatskoj, moji Ličani, oni su sad u stvari osuđeni, po meni, potpuno jedna optužnica, čudna i čudna presuda. I ja mislim da to, ako ne prođe na Vrhovnom sudu Republike Hrvatske i ako ne prođe na Ustavnom sudu, past će sasvim sigurno na Europskom sudu. Ali bi se moglo suditi, ako recimo u Njemačkoj dođe do osude, jel bi se u kasnim nekim fazama moglo suditi SDP-u kao nasljedniku Saveza komunista? Da, ali ne. Isto u principu. I u SDP-u su postojali koji su nasljednici, oni koji su bili 72. do 90. godine od Račana nadalje. Prema tome, uvijek se radi o živim ljudima, sad više u SDP-u živima, ali u HDZ-u živim ljudima koji imaju ime i prezime, koji su u nečemu sudjelovali, ti su trebali snositi formalno-pravne konsekvence. Ali nikako čitava stranka. To je potpuno jedna besmislena konstrukcija koja je, nažalost, prošla. Dobro, gospodine Hodak, idemo sad na reklame pa ćemo komentirati i današnji događaj dana, a to je možemo slobodno reći, rat do kojeg je došlo između izabrane predsjednice i premijera na odlasku. Zamislite novi pogled, pogled bez naočala i kontaktnih leća. Otvorite svoje oči prema Optical Expressu, vodećoj europskoj grupi za lasersku korekciju vida. Iskoristite popust. Uštedite i promijenite svoj život već danas. Nazovite Optical Express sada i naručite se za konzultacije. Nazovite 01-56-25-450. Lana Karlovačka tiskara najveći je proizvođač tiskane komercijalne kartonske ambalaže, a uz to je i klasična tiskara za proizvodnju brojnih grafičkih proizvoda. Kutije i upute za farmaceutsku industriju, kutije za prehrambenu industriju, kutije iz valovitog kartona, samo su dio asortimana čiju kvalitetu potvrđuju naši klijenti, renomirane tvrtke hrvatskog gospodarskog života. Suvremena tiskara i moderna tvornica visokokvalitetne kartonske ambalaže. Lana Karlovačka tiskara d.d.
1971. u Samoboru je osnovana tvrtka DIV, danas članica DIV Grupe. Sve je započelo tvornicom za proizvodnju vičane robe, a širenje asortimana i ulaganje nove tehnologije dovelo je do današnje brojke od 3.500 zaposlenika, te statusa europskog lidera. DIV Grupa primat u brodograđevnom i drugim sektorima, osim vičanom robom, ostvaruje i visoko kvalitetnim asortimanom strojarskih dijelova, pribora za željeznički program, kao i proizvodima prema nacrtima naših klijenata. Posebno mjesto zauzima građevinski mjerni, te alat opće namjene iz našeg brenda Modex Profiline, koji zadovoljava najviše standarde kvalitete, ali i sve potrebe naših kupaca. Provjerite i vi zašto su naši klijenti jedni od najvećih svjetskih brendova i zato kada tražite kvalitetu, zatražite proizvode DIV Grupe. Napisao mi jedan gledatelj nedavno da čak i kad idu reklame ne miče se sa programa gdje se emitira Bujica. To sad govorim radi ovih lijevih smetala koje bi htjeli da nema Bujica. Htjeli bi oni da se ovak ne odjevamo, gospodine Hodak. Moram vas upozoriti. Ja sam danas prvi puta odjenuo košulju crne boje, onda ste i vi, uskladili smo se, ali... Nije, moja košulja je bijela, samo je godinama nosim pa je pocrnila. Ja je ne mijenjam uopće. Da. Vjerojatno bi u vašem slučaju Armaniju zabranili da radi. Ni moje zastave, ja ne mijenjam boje svoje zastava nikada. Dobro. Dajte mi komentirajte sad ovo danas. Neki kažu rat priopćenjima između dva brda, a zapravo moj dojam je da se gospodin Zoran Milanović izruguje hrvatskoj predsjednici, posebno onom pismu, onom odgovoru nakon poziva na dogovor, sastanak, zajedničku sjednicu vlade, on kaže očekuje konkretna rješenja. Nakon toga gospođa Kolinda Grabar-Kitarović kaže da su joj zapravo vrhunski stručnjaci sugerirali da bi najbolje rješenje bilo Milanovića ostavka. Šahovskim rječnikom rečeno, tu se u stvari radi o otvaranju. Ko će zauzeti bolje pozicije u samom otvaranju? Kolinda se pokazala, predsjednica Kolinda, ispričavam se, se pokazala dosta rezolutna. I sa ovom činjenicom da ona zatražila ostavku premijera, to je njezino ustavno pravo. Ustavno pravo predsjednika je države da uvijek zatraži ostavku predsjednika vlade. Ali to ustavno pravo se može realizirati samo u polupredsjedničkom sustavu koji je bio kad je predsjednik bio Franjo Tuđman i koji je danas, na primjer, u Francuskoj, gdje Holand može smijeniti predsjednika vlade kad god želi. Ali u punom predsjedničkom sustavu koji danas vrijedi u Hrvatskoj, to je deklaratorna. Ona može zatražiti da on da ostavku, a on ostavku neće dati i to je ta šahovska partija. Vuku se fini potezi, strateški potezi, ko će zauzeti bolju poziciju za ono što dolazi, a to su parlamentarni izbori. Na tome oni su se sad verbalno sudarili, od toga neće biti ništa. Ko će tu izvući kraći kraj, to je potpuno irelevantno. Zašto? Jer se znaju ustavna ovlaštenja predsjednice, zna se što ona može, zna se zašto je ona kompetentna i zato je izabrana. Ona je kompetentna za vanjsku politiku i za obranu. Bila je ministrica vanjskih poslova i s druge strane u jednoj najvećoj obrambenoj asocijaciji na svijetu dogurala skoro do samog vrha. Prema tome, za te dvije stvari je ona kompetentna. A ovo sve ostalo, jednostavno Ustav ne dozvoljava i ustavne ograničenja su takova. Ona može, kako je to rekao bivši predsjednik za svoju ulogu u SDP, ona može samo statirati. Ali je bitno da ona ima stav, bitno je da ona taj stav pokaže jasno i konkurentno i da svima daje do znanja da ona nije predsjednica tipa Stipe Mesića ili ovoga predsjednika Josipovića, nego da želi iskoristiti autoritet direktnog izbora za predsjednicu Republike Hrvatske i s tim autoritetom nešto pokrenuti. To je bitno. Ono što je također zanimljivo, to su opet sad reakcije onih na koje ste se danas dosta osvrtali. Opet HTV i Jutarnji i drugi neki mediji zovu za reakcije Žarka Puhovskog i slične. Ali ono što me iznenadilo, to je bezobrazluk ovih mladaca iz SDP-a. Pa recimo jedan Peđa Grbin na jedan vrlo nekulturan način zapravo govori, citirat ću ga, on kaže predsjednica lupeta. Kakav je to rječnik? Je li to kampanja? Je li to nedostatak kućnog odgoja?
Ja, evo, spadam u kritičare bivšeg predsjednika Ive Josipovića. Nikad mi nije palo na pamet da u Bujici kažem da bivši predsjednik Ivo Josipović lupeta. To je nije nikad nepristojno. Josipović je imao gard i stil sveučilišnog profesora i primjenjivao ga za vrijeme svog mandata. S te strane mu niko ne može ništa prigovoriti. Druga stvar, sadržaj onoga što je on govorio, je ustaška zmija i u BH loše politike i tako dalje, optuživao svoju vlastitu državu. Na koncu zbog toga izgubio izbor. Ja vam kažem da je leitmotiv svih negativnosti koje su se oko aure Josipovića našle u jednom trenutku u izbornom ciklusu bila ustaška zmija u izraelskom parlamentu. Tomu obični ljudi nikad nisu mogli oprostiti. I moj galebe sa Miloradom Dodikom. To je jedna sasvim druga priča. Ali ovo sa ustaškom zmijom je bila jedna konstanta koja se on nikad nije uspio riješiti. Znači, jedna strateška greška, teška koja je ona ali što se tiče izražavanja, načina, elokvencije, on je gospodin. Za razliku od Stipe Mesića koji je bolševik, da se razumimo. Što nije ništa loše za njega jer to mu je kompliment. Ali ovo danas o Peđa Grbin, to govori o njemu. Govori o njemu, govori o činjenici da jedan odvjetnik dođe na takvu poziciju i da kao odvjetnik, ja mislim, kad se vrati jednog dana u odvjetništvo, da će ga i to pratiti. Predsjednik države nikad ne lupeta i on je direktno izabran na direktnim izborima, demokratskim izborima od većine Hrvata, pa makar bio 1,50%+1, ima većinu. Prema tome, to je više izraz bijesa, više izraz nelagode, zaprepaštenosti u stvari. Pa šta se to nama dešava? Pa jedni izbori, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa sad dolaze peti izbori. Ali ova priča sa ostavkom, nemamo puno vremena, evo, moram vas pitati, ali sam ja to primijetio otprilike ovako. Neki kažu da će izbori biti puno prije nego za 10-11 mjeseci, kao što ste rekli, pa da zapravo je Zoran Milanović i sam htio dati ostavku kako bi izbori išli što prije, i kako bi spriječio svog sad glavnog konkurenta na ljevici Ivo Josipovića oko formiranja njegovog tog lijevog puta. Možda je predsjednica sad preduhitrila Milanovića, sad neće možda dati ostavku. Mislim da je to jedna ovako zgodna kombinacija, ali kavanska kombinacija koja nema veze sa stvarnošću. Uvjeravam vas da SDP nikada neće pristati na izvanredne izbore. Ostaće do zadnjeg dana, imaju većinu, mogu vladati do zadnjeg dana i uvijek mogu napraviti nekakve senzacionalne poteze, govorimo čisto apstraktno, naravno, ne u realnom svijetu, koji bi mogli preokrenuti situaciju. Sjećate prvi izbori kad je Račan bio na vlasti, sljedeći izbori su bili, Milanović je imao nekih 10% ispred Sanadera i u finišu ga je Sanader pretekao. Prema tome, to su presedani koje njima govore da se isplati ostati na vlasti do kraja. Pa možda se nešto dogodi. Možda se nešto desi. Ako se i ništa ne desi, oni su svoju vlast apsolvirali do zadnjeg dana. A ove sve nade da će izbori biti u svibnju, da će se u svibnju desiti, da će biti izvanredni izbori. Znači, vi mislite da ništa od toga? Mislim da od toga apsolutno neće biti ništa. Da vidimo sad, evo, malo smo napravili jedan skeč, jer uloga medija je vrlo bitna zapravo. I onda vi imate medije i neke čelne ljude nekih medija koji pozivaju ljude na nered, ali onda oni nemaju hrabrost doći, nek se zavuku u neke svoje rupe. A imate naravno i neke voditelje i urednike nekih emisija koji iza svojih riječi stoje. Pa ako već podržavaju nekog, onda se društveno odgovorno nacrtaju pa i na prvoj liniji prosvjeda. A sad ćemo mi podsjetiti da je jedan čovjek naprosto nestao i pustit ćemo jednu pjesmu, inače ljevici omiljenog pjevača, koja je jedna vrlo ugledna osoba, koja nikad nije bila u Remetincu, koja nikad nije imala nikakvih problema sa nasilja nad ženama, da ne govorim o nekim drugim problemima. To je sigurno osoba koja bi bila u prvom redu predsjedničke inauguracije Ive Josipovića da je Josipović dobio izbore. Dakle, koristimo njegovu glazbu. A zapitali smo se gdje je nestao čovjek. Čovjek, gdje se skrivao, gdje je nestao čovjek, gdje se skrivao, gdje se skrivao,
gdje je nestao čovjek, gdje se skrivao. Dragi moji prijatelji, evo, ostalo je još toliko vremena da zahvalimo vam današnjem gostu, gospodinu Zvonimiru Hodaku, na uistinu jednom sjajnom gostovanju. Hvala, gospodine Hodak, što ste došli u Bujicu. Molim. Dragi gledateljice i gledatelji, ili kako ste me već ispravili, drage Hrvatice i Hrvati, vidimo se za dva dana. Doviđenja.